Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji, i dobrodošli u još jedne kulturne razgovore. Kako najaviti nekoga ko je toliko svestran, ko ima puno toga za reći, a mi imamo samo 25 minuta na raspolaganju. Stoga krećemo odmah. Vinko Rožić dolazi nam iz Cavtata, možemo reći da je pisac, da je kolumnist i da je predsjednik udruge Cavtatov portal. Vinko, prvenstveno kao kolega, dobar ti dan, dobro nam došao. Hvala lijepa, Suzi. Puno hvala na pozivu. Dakako, lijepi pozdrav svima ovdje i u studiju i vašim gledateljima. Prvo pitanje koje ne propuštamo, to je kako si? Odlično, unatoč vrućini, pa i gužvama koje naravno imaju i svoje zašto. Ne bi valjalo da je drugčije, bez obzira što mi brontulamo, njorgetamo, što bi se reklo u gradu, ali ne bi valjalo jer to bi značilo da nešto nije u redu. Vinko, dugo se nismo vidjeli, nekako je tvoja uloga, možda da krenemo od tog kraja, baš od prostora u kojem jesmo, iako je sada novi, Dubrovačke televizije, tvoja uloga je bila ova u kojoj sam sada i ja, pozicija, ali bili bi obrnute, čini mi se, strane. Naime, bio si našim suradnikom, kolegom. Lica grada su ono što je obilježilo tebe i tvoj rad u medijima, konkretno vezano s Dubrovačku televiziju. Spominješ li se toga? Da, kako da, da. I prvo da primijetim, prekrasan je studio. Zaista je vrlo ugodan za bivanje u njemu i kao gost sada mogu reći i pretpostavljam voditeljici, odnosno voditelju bi bio. Da, kako da se spominje? Mislim da je televizija jedan izuzetno bitan medij, poglavito kad se vodi na način da je unutar jedne duhovne strukture grada i misaone strukture ovoga grada koji toliko nam je od davnina dao pa i daje i danas. Zaista može oplemeniti čovjeka, oplemeniti društvo kao tako. Naravno, ima i to i drugu svoju stranu koju, vjerujmo, neće povući. Nadajmo se, ostat ćemo s takvim uvjerenjem. Ja se stvarno spominjem puno izdanja koje sam pratila dok još nisam bila djelatnicom Dubrovačke televizije, jer si na njoj ipak bio prije mene, ali stvarno je bilo jako ugodno vidjeti i čuti sve ono što si izvukao iz ljudi ovoga grada koji imaju puno toga za reći. I tko zna, mi se bilježimo za štovanje za neke možda buduće suradnje, nikad se ne zna. Ali nisi stao na tome. Kako predstaviti, reka sam u uvodu, Vinka Rožića, reka sam i pisac i kolumnist. Možda da krenemo baš, evo, krenuli smo od toga kraja i od nečega što je jako freško. Dakle, pisana riječ ti nije strana i sam si, naravno, i članom društva dubrovačkih pisaca, što više ti si i tajnik, ako se ne varam. Tako je, upravo si. I pišeš, imaš svoje knjige već izdane, ali amo od ovog zadnjeg doći ćemo do toka. Dakle, ja bih zamolila kameru da uhvati knjižicu. Gospodin Niko Kušalj u Cavtatu je u subotu bilo predstavljeno ove lijepe male knjižice uz jako puno ljudi. Kiša je učinila u stvari dobru stvar. Došlo je još više no što je trebalo. Pa sve se lijepo nekako poklopilo. Da, kako to je bio, kao i uvijek, nikakve, kako bih rekao, postoje iznimni izuzetci kad čovjek sam nešto uspije napraviti. Da, kako to je produkt rada više ljudi, jednog koncerta, jednog orkestra, ako hoćete. I zaista je, mislim da je jedan rezultat na kojeg možemo biti ponosni, ali ponajprije zato što je bilo je to i obiteljsko jedno druženje, to je dio mjesta i svi su na neki način sudjelovali, vidjeli se kroz to i zaista jedan trenutak užitka, jedna večer užitka. Ti si urednik ovoga izdanja. Jesu. Za knjižicu kažu neka onako službena formulacija da je to spoj ili uvez ispisanih ili neispisanih stranica papira, pergamenta, svega onoga što se može staviti, želi staviti, ali treba postojati i netko tko bi to uobličio i postigao onu prijeko potrebnu harmoniju da bi doprlo do onoga koji će uzeti u ruke i prolegati. Lijepo sročeno, Suzi. Doista to je tomu tako. Čovjek se potrudi, ja sam se potrudio. Naravno, kad bi sad čovjek mikroskopom gledao, tu sigurno ima i grešaka, i propusta, i koje čega. Ali, kao što si ranije primijetila, odnosno prije emisije, puno ljubavi je satkano u tim pjesmama i u tome uvezu bez uveza, ako hoćeš. I onda, kad sam tome pristupio, na taj način sam pokušao pristupiti. Da, kako obitelj je to podoprla i lokalna zajednica i moram zahvaliti zaista svima koji to su omogućili su da to postane od vijeća, kulturnog vijeća grada Dubrovnika, turističke zajednice Cavtat, općine Konavle, odnosno turističke zajednice općine Konavle i da kako obitelj Kušelj koja je što kroz sponzorstvo, što kroz podršku, kroz priče, kroz materijale, omogućavanje gotovo svega oko toga i
davanje odriješenih ruku, da se to napravi kako god sam kao urednik mislio da bi trebalo biti. Nadam se da nitko nije razočaran, doista sam se potrudio, ali mislim da u konačnici da je zaista sve izašlo lijepo. Sudeći po onome što smo mogli vidjeti, tu je stvarno bila bezrezervna i podrška, ali i ljubav. Stvarno ljubav svih koji su došli popratiti izdanje, u stvari predstavljanje ove lijepe male knjižice. Nekako mi se čini, evo, Cavtat kao prekrasan mali gradić i upravo te pričice i to osobno viđenje svega onoga što jedan gradić čini, što se događa u njemu, uvijek je i jako zahtjevno, ali posebno, drugačije, toplije, intimnije. Doista tako. Uvijek kažu, teško je biti prorok u svom kraju. Kod god nešto pokuša učiniti, čini se da odmah ima neku struju protiv. Ja pak u konkretnom slučaju ne mogu reći da je to mi tako bilo, nego zaista da su ljudi s nekom blagonaklonošću gledali na cijelu stvar i očekivali kad će to biti i zaista od prve do zadnje točke to podržali. Tako da, drago mi je da je tomu tako bilo, ali ta intimna atmosfera je nešto što se dalo osjetiti pri prezentaciji. Trebala je biti u kući Bukovac, preseljena u Dom kulture, zapravo sretna okolnost, jer ne bismo svi mogli stati u kući Bukovac. Pa ipak se, unatoč tih koliko je moglo biti stotinjak, malo više ljudi, osjetila jedna intimna, gotovo obiteljska atmosfera. Ponajprije, naravno, zbog obitelji Kušelj, koja je jedna stara, poznata obitelj i dala je toliko i talenta, i evo sada i povijesti i pjesme. I sudjelovali su od logistike do svega ostalog u prezentaciji. Stvarno jedna, evo, kao velika obiteljska slika se dogodila u tom vremenu u subotu. Nema bolje potvrde za tebe kao urednika, za nekoga tko je nastojao to uobličiti, upravo da dođe, da pronađe pravi put kako bi doprlo do ljudi. Lijepo rečeno. Vinko, moramo nekako tebe predstaviti. Evo, krenuli smo od toga kako si dijelom medija, dijelom televizijskog prostora, dijelom ovog, dakle, izdavaštva, slobodno možemo reći. Ali smo rekli da si i pisac. Voliš pisati i članom si Društva dubrovačkih pisaca, što više tajnik, i pomažeš našem Borisu. Vjerujem da obojica onako zdušno se trudite. Evo, ove godine čestitke iako dopo festa, ali 10 godina, je li tako? Tako je, tako je. Boris Njamre je pokretačka snaga toga, zaista. On je taj koji vuče, koji otvara mnoga vrata tu i prima i diskutira, predlaže, ali glavni je zapravo taj koji povlači to sve skupa. Ja se priključim koliko najbolje mogu, zapravo možda i više nego ovi neki drugi koji nisu neposredno naokolo. Ali 10 godina rada, tu je preko 65 izdanja, to nije baš malo. I neka su doista vrhunska, neka su otvaranje prvih vrati u ljudima koji su tek stasali ili kreću u taj svijet pisanja, poezije. Zaista jedna lijepa stvar, plemenita stvar. A priključili su se ljudi, kažemo, koji su eto, nisu možda ni sanjali da će nešto objaviti do akademika Paljetka. Tako da, zaista jedan raspon pisaca. Zašto kod tebe pisana riječ? Pa zaista ti to ne bih mogao odgovoriti. Naime, ko mali sam se već okušao u tome, vuklo me nešto tome. Uvijek sam volio čitati, pa valjda zato kad sam vidio netko je nešto napisao, možda bih mogao i ja. Možda, sasvim naivno, naravno, i ne znam zašto konkretno. Ali uvijek sam to volio, uvijek me na neki način ili život tome naveo ili sam se sam tomu navodio. Nešto me privlačilo, ta jedna radoznalost me vukla u taj svijet. Ti si školovan i onoliko koliko mi je poznato, iz Lijepe nam naše, u onim turbulentnim vremenima nastavio i preko granica, i to ne samo ostao na ovim europskim, na starom kontinentu, nego i puno dalje pošao, čak do Sjedinjenih Američkih Država. Kako iskustvo donosiš iz tih prostora koji su ipak drugačiji? Mi smo ovdje tradicionalisti. Nešto skroz drukčije, čini mi se. Jesi li takav dojam stekao? Pa mislim da je to dosta dobra procjena. Naime, dakako, Amerika je jako raznovrsna. Većina vremena, proveo sam 16 godina tamo, dakle, to je jedna odiseja za mene bila, ali svugdje pođi, doma dođi, je nekakva nit vodilja u mom vlastitom životu. Naravno, ljudima na slobodu da čine kako žele, ali ja sam uvijek nekako tijekom tog vremena živio dva života ili proživljavao dva života u konstantnom kontaktu s obitelji, s prijateljima, pa i prateći društvene medije. Tako da u konačnici je došlo vrijeme jedne odluke, ili živjeti jedan život ili živjeti drugi. Ne može čovjek, mislim, barem ja ne bih mogao dva života živjeti na dva različita kontinenta. Da. Tako da, evo, tu sam na još uvijek moje veliko zadovoljstvo, da kako
i u jednoj i u drugoj sferi postojanja ili u državi ili u društvu, ako hoćete, ima izazov, ima odličnih stvari, ima loših stvari. Osobno smatram da lijepa je stvar, taj jedan progresivizam koji imaju Amerikanci, ali je kudi kamo bolja korijenita stvar koju imaju Europljani. Poglavito mi Hrvati ovdje imamo jedan nešto što se dakako teško može opisati u tomovima knjiga, kamoli sad u jednoj rečenici, ali nešto što valja cijeniti i voljeti svojim bićem. Svako iskustvo je dragocjeno i vjerujem da su i ta iskustva koja si donio sa sobom ti pomogla u svakom slučaju spoznati neke druge ili donijeti bar neka mišljenja, znati procijeniti što i kako. Ali je li tvoje pisanje počelo upravo na tim prostorima ili vezuješ svoje početke za ovaj naš lijepi kraj? Gdje je inspiracija krenula? Pa zapravo tehnička izvedba bila je tamo, a nadahnuće je došlo iz ovih krajeva. Odlična kombinacija. Jest, doista tako. I to je bio jedan pokušaj pisanja, naime pokušaj. Pokušaj je ostvaren, koliko uspješno to na sudbu drugima. Ali to je bio jedan romančić kojeg sam napisao kao prvi u trilogiji. Dosta su dva napisana, treći nisam. Ali napisan je, čini mi se, 99. tijekom rada u nekoj banci, jer mi je to bilo toliko suhoparno da mi jednostavno trebala nekakva mi je prevaga, trebala na kulturnu stranu i vuklo me pisanje, pa eto to napisah. I što si nam napisao prvo? Triumf cijelosti se zove taj roman, isto imene trilogije. I trilogija je koncipirana na način da predočava jedno moje viđenje svijeta, prvo kroz oči 25-godišnjaka, onda 45-godišnjaka i treća kao 85-godišnjaka, dok još nisam došao ni u godinama, ni u koncepciji pisanja. Ali postoji vrijeme i za to. Da. Ima vremena. Dakle, tvoja pisana riječ uobličena u knjige predstavljena je jednom prigodom i van naših granica. Dakle, riječ je o, ako se ne varam, 15 poticajnih priča. Ti ćeš mi nešto malo više. U pitanju je Padova, ako se ne varam. U pitanju je Padova. Nažalost, nisam mogao biti na toj prezentaciji, ali čujem da je bilo jako lijepo prezentirano. Riječ je o hagiografiji, pa svojevrsnom i romanu, naravno, jer ja ne mogu znati što je bilo u ispovjedaonici, ali i životopis, odnosno hagiografiji Svetoga Leopolda Mandića. Naravno, Padova kao njegovo mjesto. Dakako. I te priče su zapravo došle iz, odnosno poticaj za te priče je došao iz Dubrovačke biskupije, koja u suradnji s njima smo došli do toga da bi trebalo napisati nešto što bi bilo poticajno u smislu razmatranja za sve dobne kategorije, priču po priču, lekciju po lekciju, ne toliko moraliziranja koliko vidjevši iz primjera što je dobro, što ne. Pa sam se potrudio satkati te lekcije unutar jedne relativno lako čitljive biografije. Je li točno da je u stvari knjiga kao neki, pa već si mi jednim dijelom u stvari odgovorio, kao neki predložak programa savjetovališta u stvari, kako postupati, što raditi? Dijelom je pisana upravo i tako, s tom nakanom. Ali naravno morao sam se držati ipak činjenica da životopisa, kakve god da su dobre ili loše, već ma su dobre, naravno, riječ o jednom svecu koji je dakako i sam imao svojih izazova. Kažu da su najgori ljudi, najveći sveci ili ako hoćete, ali on zapravo nije bio. To je čovjek koji se, kao čovjek, čisto gledajući, je čovjek koji se borio sa tjelesnim izazovima i sa duhovnim izazovima i sa koje kakvim okolnostima onoga vremena. Tako da zaista jedan maleckim rastom čovjek je toliki div na koncu ispao da je nešto što je vrijedno slijediti. Mislim da ti je to bila i odlična inspiracija u stvari za ovaj početak, za input. Vinko, ako se slažeš, napravit ćemo kratak predah na trenutak, se odmoriti pa se vratiti opet razgovoru, naravno vezanom uz tebe i tvoje poimanje kulture i sve ono što se oko tebe događa i na što ti možeš na neki način utjecati. Svatko od nas može. Naravno, Suzi. Poštovani gledatelji, ostanite uz nas, ubrzo smo natrag. Ponovno smo zajedno, poštovani gledatelji, u studiju Dubrovačke televizije i uz emisiju Kulturni razgovor. Vinko Rožić, rekla sam, i pisac i kolumnist i urednik, odnosno predsjednik, ispričavam se, udruge Cavtatov portal. E, ajmo malo o tome. Kakav je to baš
Cavtatov portal. Pa kažu, kad čovjek dodirne more ili stavi prst u more, da je povezan s cijelim svijetom. I mi smo htjeli na neki način simbolizirati polazničnu točku jer jesmo u Cavtatu, ali taj portal da nas otvara k svijetu i svijet k Cavtatu, ali Cavtat više simbolički bivajući mjesto južno-hrvatsko polazično. I zato to ime. Udruga smo za promicanje civilnog društva, no ne u striktnom smislu kako ga možda poimaju u širim društvenim sferama, već u jednom smislu, u smislu zaštite južno-hrvatske baštine i prirodne i svakojake kulturne. I bilo što malo da možemo napraviti da bismo zapravo pospješili cijelo društvo. Na koji god način možemo to učiniti? Na načelu ipak, kao što si dobro primijetila ranije, mi smo jedno tradicionalno društvo, dakle nastavak jedne dobre tradicije, radije nego da budemo možda zatucani u nekim stvarima gdje ne bismo trebali biti. Ali ono što je dobro i smatram da dobro ne bi trebalo mijenjati. I moji sugovornici ili partneri, ako hoćeš, su također takvog mijenja i tako nastavljamo. Ovo je zapravo dio toga. Koliko dugo funkcionirate kao udruga? 3 godine. Mi smo dosta mlada udruga. Mladi ste i ljudi, mlada udruga, ali pred vama cijeli život. Ima toliko toga. Cavtat je divan, ne treba se naravno niti samo isključivo na njega, ali on ima dovoljno toga za crpiti. Mislim da nikad ne biste mogli prestati. Koliko tu ima bogatstva? Naravno da da. Evo, pa nedavno je objavljen jedan časopis Welcome to Konavle, odnosno In Love with Konavle, koji je bio također, naravno, uvijek jedan grupni učinak grupe ljudi. I u njemu se isto može malo vidjeti nekih stvari, pa i sam naučio neke stvari. Uh-huh. Otam, ali toliko puno toga još je tu, kao što si dobro primijetila, i valja uvijek istražiti, ali ako čovjek pristupi s ljubavlju i radoznalošću, nema kraja. E sad, istražujući, baš si mi dao onako jedan lijepi šlagbord, što bi se reklo, malo i o tebi, čime se baviš i što si radio, što nisi radio, i Cavtat. I Cavtat kao rasadnik vaterpola, ja to tako, jer jednostavno ne bi ni juga našeg dragog, bilo mi u gradu mu kažemo da je bez jug jedna od naših osobnih iskaznica, tako ne bi bilo ni njega da nije iz Cavtata dolazilo jako puno nadarenih mladih ljudi, ali i ti si jedan od njih, koliko sam mogla čuti. Pa dobro, evo skromno kaže naš Vinko, ali i tu je nastala jedna lijepa knjiga, upravo u čast svemu tome. Je, i ponovno, i ovo je jedan, dobro, mogu reći, napisao sam, ali uvijek je to naravno utjecaj i drugih ljudi i doprinos drugih ljudi. To je bilo puno materijala što mi je omogućeno, priča koje su mi ispričane. Da kako bez tih ljudi, to bi bila puno šturija knjiga i vrlo hladna knjiga, bez tih toplih ljudskih sudbina, bez i dobrog i lošeg što unutra ide. Mislim da je, sad kad sam se osvrnuo na to, mislim da je jako jedna lijepa stvar za svih nas koji smo na neki način se dodirnuli vaterpola, ali je koncipirana i da kažem malo i o tome okružju, zašto je to tako moglo biti, bez obzira jesu li odgovori točni ili nisu, da. To su mišljenja. Zašto je to tako, zašto to tako nije, nadovezavši se na činjenice, zaista jedan dijapazon mnogojakih sukusa stvari koji priča jednu priču, vaterpolsku priču. Neobično je to, moram priznati, jedno tako lijepo malo mjesto i toliko ljubavi, toliko nadarenosti u mladićima, čini mi se sve više i u djevojkama koje se priključuju upravo ovom sportu. Knjiga je izašla nekako ta mala ko monografica, možemo slobodno reći, uz obljetnicu, isto veliku, je li tako? Tako je, 72. godine je službeno osnovan Cavtatski klub, odnosno VK Cavtat, koji postoji stoljeće. Dakle, odmah nakon što su počelo se igrati na dančama u gradu, dakle, Republika Danče i ostale republike, da kako odmah, 6 milja pomor od ovoga, kako kaže Kosta Vojnović, je naravno se odmah sutra ujutro igrao vaterpolo. I to je bila jedna kulminacija u sustavljanje, ako hoćeš, jednog vaterpolskog pregnuća koji je sve jači i jači, što me osobito veseli, a možemo se osvrnuti na ogromne talente koje zaista je Cavtat polučio, da danas imamo preko 120 djece, to sam neki dan sam čuo na skupštini, preko 120 djece koja treniraju vaterpolo, koji se uče plivat, fantastična jedna stvar, daje im jedan ustroj i sami znamo kakvi su danas izazovi u društvu, koje kakvi i kroz što djeca sve trebaju prolaziti i odrasli, ali kamoli djeca, i da je 120 njih da su krenuli na jedan zdravi način, jednu zdravu sredinu, na zaista prekrasno. I da im ništa nije teško. Ja znam koliko je njih iz Cavtata, ono, kada se u neka doba ipak krene u školu, u grad,
Pa i dva puta dnevno na trening i ništa nije teško. Jesi li ti bio jedan od njih? Jesam, sasvim razumijem i tu djecu kako je kroz to sve prolaziti, ali na koncu se isplati. Bez obzira ili neko postane vrhunski vaterpolist, kao što su neka imena zaista, ko recimo, ne znam, Sandro Sukno ili njegov otac i ostala ekipa, da ih se ne pobrojam sve, zaista su izuzetni mladići i ljudi, ali u konačnici to doprinosi stvaranju i osobnosti čovjeka, jednog cjelokupnog čovjeka. Razumije da prvo nije sam na svijetu, da postoje drugi, da bez drugih jako teško nešto ostvariti. Mislim, može se, ali kako je to ostvarenje na koncu? I da se doprinese i zajednici na jedan način, pa sve šire i šire do čak nacionalne zajednice. Pa znamo svi kad je ovih dana se obnavlja ponovno nekako, ne obnavlja, ali spominje se ponovno na velika nogometna pobjeda. Pa svi smo imali jedan nevjerojatan osjećaj, kao da smo mi sami na terenu zabijali golove ili ne zabijali. Ja sam rekla hvala im samo za mjesec dana osmijeha na licima prošle godine i na to da smo sve potisnuli i živjeli stvarno ko jedan. Nevjerojatno, ali ta sporedna stvar na svijetu je bila glavna i baš im hvala. Tako je, tako je, upravo tako. Rekli smo da se i ženski vaterpolo budi, dakle, nekako nevjerojatno, ali ti imaš poveznice i s time, koliko sam ja u mom istraživačkom radu doznala. Dobro si istraživala, Suzi. Malo sam prokopala, a ljudi su bili dragi pa su bili voljni pomoći mi u tome, naravno, ne bih samo uspjela. Kada si boravio u Sjedinjenim Američkim Državama, ti si bio na jednoj vrlo visokoj funkciji što se tiče ženskog vaterpola. Pa dobro, sad, funkcija ovakva ili onakva. Skromni vinko funkcija, ali kako, što? Moj bivši trener i dobar prijatelj Carl Quigley je pitao me zbog kojekakvih peripetija administrativnih i drugih da bismo li mi osnovali nekakav vaterpolski, ženski vaterpolski tim na faksu kojeg sam upravo bio završio. I pa jesmo. I onda sam to malo vodio jednu godinu i krenuo u neke druge vode. Dobro, a to je bila baš ono reprezentacija, je li tako, vaterpolska ili selekcija? Nije, to je bila školska, fakultetska selekcija. A, sveučilišna, dakle, fakultet. Je li tvoj odlazak u Ameriku, to sam propustila te pitati, je bio vezan uz određeno stipendiranje, dakle, školovanje? Zapravo ne. Ja sam išao u jezičnu gimnaziju u gradu i trebao sam biti 10 mjeseci u Americi malo naučiti jezik. Zapravo više sam bio namotan nego što sam znao, tako da je to bio punc. Govorim jezik, ali me jako bole ruke. Je, to je to. Upravo tako. Tako da sam pošao bio i onda uslijed koje kakvih okolnosti sam tamo i ostao. Međutim, usavršio si očito jezik jer ja se sjećam i emisija na Dubrovačkoj televiziji koju si ti i na tečnom, lijepom engleskom jeziku vodio. A čovjek se potrudi. Čovjek se potrudi. Vrlo jednostavan i skroman. Vinko, polako se približavamo kraju naše emisije. Voljela bi da mi možda kažeš za kraj, evo, kao urednik si ovoga izdanja, međutim, gdje si stao i što se radi po pitanju tebe i tvog pisanja? Pa uvijek se latim nekoliko projekata odjednom, ali pokušam ih vremenski rasporediti. Da ima nešto što radi neposredno, nešto srednjoročno, nešto dugoročno, što bi možda htio ako uspijemo stvariti. Tako da i malo istražujem i razgovaram s nekim ljudima i sasvim je vjerojatno zapravo izgledno da ćemo do godine objaviti opet u kulturi nešto slično, nije VK Cavtat, ali opet je nešto slično tradicionalno, kulturno. Pa evo, Vezano uz Cavtat, ali ne bih sad još o tome, pošto nije utanačeno, ali evo, ima takvih projekata u kulturi koje bih, evo, vrlo rado vidio ostvarene. Nekako mi se čini da, jer djeluješ kao čovjek koji ono što zacrta i zamisli dovede do kraja i sprovede u djelo, pa vjerujemo da će me do godine imati prigodu, već sada se bilježimo sa štovanjem, što bi rekli, za neku malu promociju i naravno predstavljanje onoga što ćeš napraviti. Ne bih voljela da ostane isključivo i samo na tome. Tvoja promišljava možda bi mogla se ponovno u neki sljedeći roman, rekao si treba doći do onoga sa 80 ili koliko godina. Tako je. Imaš li neku ideju u tom smjeru ići? Pa imam. Istražujem malo i zato jer volim unijeti neke činjenice, a toliko je toga već napisano, izmišljeno, teško da bih ja mogao sa nekakvu toplu vodu tu nadodati. Ali volim to sve nekako iščitati i prožvakati i onda svoje misli kroz neke te stvari izreći, za ili protiv onog što sam pročitao, nebitno, ali da nekako na koncu ipak to bude nešto što smatram svojom životnom filozofijom, ne naturajući je da kako nikome, nego čisto izlagajući što smatram da je pravo, ispravno, dobro. Evo, kroz Društvo dubrovačkih pisaca i kao tajnik, kao član, kao onaj koji je jedan od autora koji objavljuju, naravno,
Možda kratko tvoje promišljanje koliko je teško u stvari u današnje doba tu svoju neku lijepu kreativnost, tu divno pisano, jer itekako je vrijedno i još uvijek je jako lijepo uzeti knjigu u ruku i prolegati, mislim, ja sam za to. Ali koliko je teško izdati, vjerujem da i kao društvo tu jako puno pomogne i učini baš upravo ljudima koji bi voljeli nešto pružiti. Sigurno i ostaviti za sebe. Sigurno da da. Pa tu puno je tu od najosnovnije logističke podrške do uredničke podrške, lektorske, korektorske i svakojake drugčije. Jer nije to kao i svaki proces da kako iziskuje mnogo koračića do ostvarenja nečega da to bude kako Bog zapovijeda, što ovdje kažemo. A društvo se potrudi, ponajprije da kako Boris i ja se priključim, ima tu još drugih ljudi koji se priključe kao urednici. Pokušamo pomoći na svaki način da kako moramo pokatkad nešto i odbiti, jer ne možemo, jednostavno preveliki je opseg htjenja odnosno na mogućnosti. A društvo je da kako omeđeno sredstvima, pa i vremenski s jedne strane, za određenu razinu kvalitete, neophodno ipak uložite neko vrijeme u to. Trudimo se koliko najbolje možemo i mislim da je jedan veliki rezultat, ponajprije opet moram reći zaslugom Borisa Njavra koji doista i razgovara s tim ljudima i zove ove i zove ono i sređuje i piše i ne piše i svašta živo radi. Tako da svaka čast njemu kao predsjedniku na tome i svaka čast tim mladim umjetnicima što su se denjali to učiniti, što su ohrabrili se da mogu i smiju, što je jako lijepo. Ko zna koji je unutra novi Nobelovac? Upravo to, nikad se ne zna. Vinko, hvala ti lijepa na ovom jako ugodnom razgovoru i tvojim promišljanjima. Mislim da smo tek onako malo ispod površine zagrebali da bi ti mogao puno toga više reći. Ostavimo to za neke nove prigode i neke nove susrete. Hvala ti lijepa, Suzi, vrlo rado. Hvala lijepa. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste i ovoga puta odabrali biti uz Dubrovačku televiziju i emisiju Kulturni razgovor. Do neke nove kulturne prigode. Srdačan pozdrav.